Pismu, daj svome narodu da se obilnije hrani svojom riječju, da u njoj nađe život. O Gospodinu našem, Isus Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige proroka Zaharije. Ovako govori Gospodina vojskama. Ljubavlju ljubomornom za Sion izgaram i gnjevom velikim plantim zajem. Ovako govori Gospodin, vraćam se u Sion, prebivati hoću se Jeruzalema. Jeruzalem će se zvati gradom vjernosti i gorom Gospodina vojskama, gorom svetosti. Ovako govori Gospodina vojskama, starci, starice opet će posjedati po trgovima jeruzalemskim, svatko sa štapom u ruci, zbog starosti prevelike. Riječ Gospodnja. Gospodin će sazirati Sion i pokazati se Aleluja. Aleluja. Ne živi čovjek samo u kruku, nego svake riječi što izlazi iz Božih usta. Aleluja. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme u učenicima se porodi misao tko bi on njih bio najveći. A Isus, znajući tu misao njihova srca, uzme dijete, postavi ga uza se i reče im. Tko god primi ovo dijete, u moje ime, mene prima. A tko mene prima, prima onoga koji je mene poslao. Doista, tko je najmanji među vama svima, taj je velik. Prihvati Ivan i reče, učitelju, vidje smo jednoga koji u tvoje ime izgoni zlobove. Mi smo mu branili jer ne ide za nam. Reče mu Isus, ne branite, tad tko nije protiv vas, za vas je. Jer on ima prezbitara i crkvenog naučitelja, velikog poznavaoca Svetog pisma i zaljubljenika u riječ koja je postala tijelom, izručimo u molitvu svoje živote i svoje potrebe Kristu Gospodinu. Za sve kršćane u našoj domovini, obnovi ih u vjernosti tebi
da življenje evanđelja budu kvasac istinskog zajedništva i graditelja novog i pravednijeg društva, molimo te. Gospode, uslišaj nas. Za nas ovdje sabrano, pobudi u nama ljubav prema riječi Božoj i po zagovoru svetog Jeronima nauči nas prihvaćati i vršiti ono što nam je objavljeno, molimo te. Gospodine, uslišaj nas. Gospodine Isuse Hriste, ti si svetom Jeronimu, kao svojem učeniku, po duhu svetom otvorio um za svačanje pisama i obdario ga revnošću i žarom za proučavanje i vršenje riječi Božoj. Njegovim zagovorom udijeli nama istoga duha, kako bismo svojim životom svjedočili da je put evanđelja, put radosnog služenja, te prispjeli vječnom zajedništvu prestog trojstva, gdje ti živiš i kraljuješ u sve vijeke vjekova. Amen. Gospodine, po primjeru svetog Jeronima, razmišljali smo o tvojoj riječi. Daj da sada živimo vjerom, prinesenom tvome veličanstvu, ovu spasonosnu žrtvu po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. I imamo Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno. Da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine, Sveti Oče, svemogući vječni Bože. Mi te, Gospodine, hvalimo i radosno kričemo. Svet, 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 Gospodin Bog slav, u nas su nebesa i zemlja tvoja slave, po satan i sili, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, po satan i sili. Osveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao namuku, on uze kruh tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, ponovno ti zahvali, dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Ovo je tajna naše vjere. Ovo je smrt Gospodine na vječno. Tvoje uskrsnuće slavimo, tvoj slavni dolazak iščekujemo. Sljedeći dakle spomen smrti i uskrsnuća tvoga sina, prinosimo ti, Gospodine, kruž života i kalež spasenja. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavršio ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Josipom i sveukupnim svećenstvom. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrednimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaročnikom, s blaženim apostolima, sa svetim Jeronimom i svima svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi, Bogu, Otcu, svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nevera, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir, Gospodin, bio vada s vama. I s duhom tvojim.
evo jaganca Bože, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago pozvanima na Gospu jaganču. Svetog Jeronima i primili Tvoje svete darove. Daj da njihovom snagom slušamo Tvoju riječ, o njoj razmišljamo, te po njezinu vršenju postignemo vječni život po Kristu, Gospodinu našem. Amen. O nebesa nek se ori naših grob, Jesus Christ.